Sjednica zakazana za danas trebala je po predloženom dnevnom redu imati 20 tačaka koje su zapravo i usaglašene na zadnjoj sjednici kolegije općinskog vijeća. Unatoč tome opozicioni vijećnici dostavili su prijedloge izmjena i dopuna dnevnog reda suprotno poslovniku na samoj sjednici sa novim setom materijala koji su trebali biti razmatrani. Klub Laburista predlagao je da se takvi prijedlozi razmatraju na nekoj od zasebnih narednih sjednica općinskog vijeća, što su isti odbili. Nakon toga rasprava o dnevnom redu trajala je skoro pa 3 sata i to samo o tumačenju poslovnika koja je kasnije prerasla i u verbalne napade, a potom i prijetnje meni kao zamjenici predsjedavajućeg. Budući da takva rasprava uopće nije vodila bila rasprava o dnevnom redu i o tačkama dnevnog reda, te da su diskusije vijećnika nisu išle u tom pravcu, nije bilo moguće održati red na današnjoj sjednici, slijedom čega sam u skladu sa poslovnikom odlučila i prekinuti ovu sjednicu općinskog vijeća.